Mori je peti pogodak. Za 5 minuta se vraćamo 2 godine unazad, bre! Pizdurine jedne! Pa što se ne vraćamo? Pa nije isto 8 razlike i 5 razlike, ljudi, bre! Što se ne vraćamo? Što se ti ne vraćaš? Što se ne vratite sad? Što se nisi vratio? Na što to liči? Na što to liči? Izašli! Hrvatska! Oprečne slike, naravno, svaki na klupama. Svaki gol se računa. Što se nismo vratili sad? Zašto nas mrzi? Zatišla je ta šuka koja se ne može spriječiti. 4,5 minuta, ili koliko ima? A igramo ozbiljno, bre, igramo ozbiljno u takvicu, bre. Alo! Hajde! Ček levo! Ispal! Srbija! Znači su brzo odradili svoje...